Bog svima, nedjelja je i vrijeme za pripremu doručka. Ja za doručak najviše volim pripremati američke palačinke, mi ih od milja zovemo činkice i pripremam ih na malo drugačiji način. Pripremam ih malo zdravije. Umjesto običnog brašna stavljam heldino i bezglutensko brašno. Umjesto šećera stavljam bananu, odnosno u slučaju pola banane, 2 jaja. Umjesto običnog mlijeka dodajem bademovo mlijeko i umjesto maslaca koristim kokosovo ulje. Vi naravno možete koristiti sve normalne sastojke. Zanimljivo je to što u te palačinke dodaje borovnice ili neko drugo voće, borovnice ili malin, i tamnu čokoladu. Tako da kad zarežete tu debelu malu činkicu, onda vam sve lijepo onak čokolada i borovnice lijepo iscure van i to je onak predobro. Odvojite žumanjak od bjelanjka, bjelanjak izmiksajte u čvrsti snijeg. Da bi vam snijeg bio čvršći, dodate malo soli. Znam da su bjelanjci gotovi kada ne padaju iz zdjele. U žumanjke dodate mlijeko, brašno i pola praška za pecivo, kokosovo ulje. Trebate dobiti gušću smjesu nego za obične palačinke. Bananu smo zgnječili i dodat ćemo ju u smijesu. Zatim u ovu smijesu dodajete u nekoliko navrata snijeg od bjelanjaka i lagano miješajte tako da vam ostane pufasta smjesa. Pufasta, prozračna. It needs to be fluffy. Čokoladu nasjeckate na manje komadiće. Onda ćemo ju dodati u ovu smijesu. Isto ćemo lagano premiješati. I na kraju unutra idu borovnice i to lijepo pomiješamo lagano da se borovnice ne bi raspale. To je to. Idemo peći. Uzmete malu količinu i stavljate na vruću tavu. Pecite kakvih 30 do 40 sekundi sa svake strane. Palačinke su gotove i ajmo klopati.